U Mostaru je izveden prvi operativni zahvat u gradnji umjetne pužnice, zahvaljujući kojoj će se dvogodišnjoj djevojčici u narednih mjesec dana u potpunosti povratiti izgubljeni sluh. Obavili su ga medicinski stručnjaci iz naše zemlje i Republike Hrvatske. Riječ je o najnaprednijem uređaju Nucleus 6 koji najvjerodostojnije ponaša čulo sluha i koji do sada nije ugrađivan u našoj zemlji. Po prvi put na području bivše Jugoslavije izveden je operativni zahvat u gradnje umjetne pužnice koji će danas dvogodišnjoj Mostarki obezbijediti potpuno normalan život. Riječ je o savremenom, potpuno sigurnom uređaju koji je tek izašao na tržište. Sve je prošlo jako dobro, od samog početka do kraja. Djevojčica se probudila, ugodno se osjeća i za mjesec dana kada priključimo govorni procesor, ona će čuti prve zvukove koje do sad u životu nije čula. Ovo je veliki pomak za tretiranje problema sa sluhom, što je kliničku bolnicu Mostar stavilo u vrh medicinskih ustanova koje uspješno realiziraju operativne zahvate iz te oblasti. Ono što mene veseli je da naša bolnica ima sve uvjete za ovakve operacije i ja se nadam da ćemo još neke segmente koje ovog časa nemamo uspjeti dovesti ovdje u Mostar i da ljudi jednostavno tu mogu dobiti sve. Operacija ugradnje umjetne pužnice u uho obavljena u Mostaru znači će i značajnu uštedu za porodice oboljelih, jer se vrijednost same pužnice procjenjuje na 50.000 konvertibilnih maraka, dok bi operacija u slučaju odlaska na liječenje u Zagreb ili Beograd koštala i do 120.000 konvertibilnih maraka.